Da. Znači ono što sam bio govorio, možemo gledati na, na osobu kao računalo. I svatko od nas je pokretan drugačijim softverom, s drugačijim operativnim sustavom kao i računalo ili mobitel. I svaki, ajmo reći, mindware ili tip osobnosti, karaktera, drugačiji je način doživljava sebe, druge i svijet, drugačiji imamo stil komuniciranja, drugačije primamo i obrađujemo informacije i zaista bi bilo, to je zapravo poruka svima, napraviti psihoprofil, napraviti uputstvo za upotrebu, ajmo to tako zvati, oboljele osobe, kako bi obitelj razumjela, ajmo reći, nesvjesne ili neizrečene potrebe, kako bi razumjeli koji stil komuniciranja nekom paše, što su nečije potrebe, što osobi izaziva stres. Ajmo reći, ono, život bi bio drugačiji kada bi imali uputstvo za upotrebu, jer najčešće ljudi pristupaju drugima iz svojih cipela. I tu je sad ta alegorija sa čašom, gdje zapravo svaka riječ ima drugačije značenje, svako će doživjeti drugačije. Ono što je jako dobro kad se napravi uputstvo za upotrebu, onda je to nešto što je činjenica. Onda to nije nešto što je osoba rekla, nego zaista ja stojim iza toga da je to tako. I onda obitelj treba biti uključena samo da razumije oboljelu osobu karakterno, kako ne bi svjesno ili nesvjesno dovela do stresa, do frustracije. Jer recimo u ovoj situaciji, ono što vam sugeriram, znači kada je osoba, ajmo reći, ja to kažem, boluje od jukebox efekta, ubaci novčić, starta kazeta i osoba jednostavno priča, hvali se, usmjerena na sebe, egocentrična, što učiniti u toj situaciji? Pa možemo jednostavno predložiti drugu temu ili zaustaviti osobu. Kako je zaustaviti? Ne, jedan jako interesantna stvar. Sigurno se pitati kako nekog prekinuti, a teško je, a da se druga strana ne uvrijedi. Ako osobi kažete, samo malo, pričekaj, stani, okay? Samo da provjerim jesam te dobro čula. Jednostavno ponovite ključne stvari koje je osoba rekla. Osoba vam neće zamjeriti zato što zaustavili ste čak i vrlo, možda i grubo, ali ste dali objašnjenje samo da provjerim jesam li te dobro čula. Osoba to doživljava, aha, slušate ju, poštujete me, samo želite provjeriti. Nakon što pitate, nakon što vratite natrag to što ste čuli, ključne stvari, i osoba kaže da, vi možete pitanjima preusmjeriti razgovor. Što možemo učiniti u toj situaciji? Ili sa pitanjima, pa promijenimo temu. To je najbolje. Samo trenutak, gle, znaš šta, nešto sam razmišljala, imam pitanje za tebe. I promijenite temu. Pogotovo u situacijama kada nekog ne možete izbjeći. Ako osobu direktno konfrontirate ili suočite s tim što radi, pogotovo ukoliko je egocentrična, pa imate narcisoidne crte, može vam to dosta zamjeriti. I kako bi rekao, mislim, inače dobro izbjegavati, ako je moguće, negativne, toksične ljude koji, ajmo reći, emocionalne vampire, ljudi koji, ajmo reći, uživaju da svoje smeće, ili da se hvale sa svojim smećem, ili doslovce žele razmjenjivati smeće. Te stvari zaista bolje maknuti. Biti okružen ili koliko je moguće družiti se s ljudima s kojima se dobro osjećaš, koji te pune energijom, koji su pozitivni i, kako bi rekao, inspirativni. A ove druge koje je moguće zaobići. U ovoj situaciji, da, zaista imate ljudi koji ne slušaju, ne čuju, žele biti u pravu, vole popovat, kritizirat. Takva okolina zaista loše djeluje. Zato ja uvijek kažem da je zaista ključno da oboljela osoba dođe zajedno sa svojim obitelji. Tek onda mogu pomoć. Međutim, to toliko često izostaje i ljudi s kojima radim, oboljeli, vrlo rijetko imaju zaista pravo razumijevanje i pravu podršku članova obitelji. A to je zaista ključno za oporavak. Zaista je ključno da ne dođe do progresije bolesti. Jer opet ću reći, ta bolest je vrisak tijela, promijeni nešto. Međutim, ako je čovjek stalno izložen toj negativi ili takvim situacijama, jednostavno
kopni i biva sve lošije i lošije.